Sad se moraš pitati kao svaki razuman domaćin što si dao. Što si dobio, što si dao za uzvrat? Pa dao si puno. Dao si svoju suverenost, pravo odlučivanja o nizu pitanja, ne o svim pitanjima, ali o nizu pitanja. Dao si svoje strpljenje, ponos i dostojanstvo, jer te vrlo često niko ništa ne pita. A i kad rade o stvarima koje te se itekako tiču, kao što je Bosna i Hercegovina, niko te ništa ne pita. Vidite da ne pitaju ni Turke. Pa im onda zadnji dan dođu, pa Turska je malo veća od Hrvatske, prema zadnjim mjerenjima jedu do 3 puta, po prvoj strani. Moramo biti svjesni svijeta u kojem se nalazimo. Dakle, taj svijet nije protiv Hrvatske, nije zao. Nije dizajniran tako da nas uništi, ali ako se sami ne pobrinemo za sebe, niko nas neće čuti. Vrištit ćemo kao mala kornjača koja ne vrišti i žaba koju niko ne sluča ozbiljno i koja gleda prema gore i naši interesi će biti ugaženi. A da oni koji to čine, toga uopće neće biti svjesni. Kada govorimo o slobodi, jer danas se valjda apoteoza, vrh povijesti, najslavnije vrijeme, a u finest hour, članica smo Europske unije i NATO-a, hej. Kad sam ja bio dječak, koji se dobro vratiti u početke, naročito kad si u nekoj sredini koja nije moja matična sredina, to je Slavonski Brod, moj prvi dolazak ovdje je bio, ja sam imao 6,5 ili 7 godina. Ja sam trebao krenuti u osnovnu školu i sam tamo krenuo, išli smo, brat i ja sa roditeljima, s jednog puta iz Bugarske, iz Sofije, 73. Tamo je radio moj ujak, bio jugoslavenski diplomat. Nakon toga je napustio službu. I na putu natrag stali smo u Brodu kod jedne familije. Tazbine, rodbine, nama dragih ljudi. I pamtim, to je bio srpanj, da smo bratić i ja, koji inače iz Zagreba, odnosno koji je došao s nama iz Bugarske, je živio, da smo slobodno su nas pustili roditelji da se šetamo po gradu, u nekako tupo poslije podne, pred kišu, da idemo u slastičarnicu, kod lokalnog Albanca, da što su slastičari bili isključivo Albanci iz Zapadne Makedonije. Dakle, to je sloboda roditelja koji nisu zagriženi iz vojnih planova, krvo ih oči u razmišljanju o tome, gdje to vrijeme su odbili u stavonicu, da su nas slobodno puštali van. To je bilo vrijeme političke neslobode. Političke slobode su bile pušene u toj Jugoslaviji. To je bilo 2 godine nakon gušenja Hrvatskog proljeća, a opet ljudi su živjeli jedan siguran život, ne bez materijalnih aspiracija, jer novaca je, što se kaže, našto nas novaca. Bio je mir. Bile su manje tenzije u društvu na ovoj nižoj razini. Bilo je drukčije. Danas je naravno puno bolje. Danas smo u Europskoj uniji. Danas i dalje smo u razvojnom smislu tamo gdje smo bili prije 50 godina. Naime, i tada je Hrvatska, neću reći cijela Jugoslavija, ali Hrvatska definitivno bila više srednje razvijena država. Ne baš bilo kakva država u okviru te Jugoslavije. 50 godina kasnije, hop, evo nas i dalje tamo. U međuvremenu bio rat, napali su nas. Napali su nas i branili smo se, uspješno smo se obranili. Ljudi koji su za to zaslužni, uvijek treba ponavljati, su više zaslužni nego oni drugi. To ne znači da se na njih ne odnosi zakon i da predstavljaju i da ih se treba tretirati kao nekakvu povlaštenu kastu. Ali da, onaj koji se borio u Posavini 1992. godine, koji je tamo morao otići, pobjeći ili se povući u strahu od smrti sankcija koji nam je Zapad cijelo vrijeme prijetio, nije nas pomagao, nego nam je prijetio. Odluke koje su mogli donositi i tada predsjednik Tuđman, čija 100-godišnjica rođenja je neki dan obilježavana, naravno u starom hrvatskom običaju nekoliko mjesta, nekoliko organizacija, ali sve jedno obilježavana, ti ljudi su imali strahovite strahove i dileme 1992. i 1993. godine. Znači njihov svaki potez ima negativne refleksije i učinke na hrvatski status. Ljudi koji su u tome sudjelovali nisu ljudi običnog svakodnevnog izbora, skinuti se nekakvog reda police, to su ljudi koji su u hrvatskoj povijesti odradili ogroman i neponovni posao. Da su živjeli 10 godina ranije ili kasnije, ne bi im sudbina to dao. Dakle, moja poruka vama je, ako mogu sažeti kao nekakvu poruku, borite se za svaki euro, jer to je jedino što vrijedi. I to je jedino što nam Europska unija nudi. Sve drugo je opasnost, ne pobjede, nego opasnost koje moramo biti svjesni
i njoj se prilagoditi i biti lukavi kao mali Odisej, ne kao Hektor. Kao mali lukavi Odisej putnik, kojeg je Penelopa čekala 20 godina, nas neće čekat, moramo biti brži. Kao neko koji je okružen velikim morem, u kojem treba naprosto znat brodižat, znat plovit i prepoznat svoje interese. I kad je trenutak za te interese se javno izboriti, ako treba i popuniti se. Živjeli, živio Slavonski Brod, živjela samostalna, samosvjesna i kad drska Hrvatska.